Posljednjih dana mještani Dubokog potoka posvetili su se restauriranju spomen obilježja šehidima i poginulim borcima, koji su svoje živote dali za odbranu Bosne i Hercegovine. Svečano otvaranje obnovljenog spomenika obilježeno je polaganjem cvijeća mještana mjesne zajednice Duboki potok. Prema riječima Zuhdije Ćosića, vijećnika mjesne zajednice Duboki potok, za datum polaganja cvijeća na spomen obilježju mještani su odredili 25. novembar, iz razloga što je 48 šehida svoje živote izgubilo upravo u odbrambenom ratu 92. do 95. godine. Mi smo ove godine u povodu 25. novembra, Dana državnosti Bosne i Hercegovine, usvojili poseban program. On sadrži sljedeće. Umjesto razni druge aktivnosti koje smo do sad provodili, dogovorili smo se da u našem naselju obiđemo sva domaćinstva u kojima živi najmanje jedan član koji ima 80 i više godina. Izdvojili smo određena sredstva za kupovinu skromnih paketa i da vam kažem da smo to završili. I naišli smo na jednu ljudsku, iznenađujuću aktivnost i zahvalnost građana na tom poslu. Zatim smo imali i tri člana domaćinstva koji su stariji od 80 godina, koji ne žive u ovom naselju. Dvoje radi, živi u dva staračka doma, a jedan nam je građanin kod svoje kćerke u Srebreniku. Osim toga, u povodu 25. novembra, na dan državnosti u 10 časova polažemo cvijeće na spomen obilježja u Dubokom potoku, i to u 10 sati spomen obilježje ispred džamije ovdje u Dubokom potoku, a zatim odlazimo na spomen obilježje ispred škole u Dubokom potoku gdje polažemo cvijeće. Vremenski uvjeti, ali i nemarni građani doveli su do raznih oštećenja ovog spomen obilježja. Stoga su mještani Dubokog potoka odlučili da vlastitim sredstvima obnove i urede postojeći spomenik. Projekat od oko 900 konvertibilnih maraka finansirali su mještani ove mjesne zajednice. Mjesna zajednica Duboki potok je aktivna u svom radu, pa su tako njeni mještani pored ovih imali niz drugih aktivnosti. Više o samom projektu rekao nam je Omerović Mustafa, također vijećnik mjesne zajednice Duboki potok. Ja sam isto vijećnik ispred mjesne zajednice Dubokom potoku i više se oblažem oko spomenika koji izlazimo, koji se trudimo da održimo koliko to možemo sa našim sredstvima, znači sa mjesnom zajednicom sredstvima. Ne općinska, ne odruženja, boračka, ništa, znači lično mi izdvajamo svoja sredstva za održavanje ovog spomenika. Što se tiče radova aktivnosti dalje oko ovog spomenika, imamo tu velikih problema u noćnim satima koji se okuplja iz galaksisa. Tu se sjedi, pijanči se, lupaju se ploče. Upotrebljavaju se svako razne igre oko tog spomenika. I mi smo pokrenuli da zatvorimo ovaj spomenik s prijeda. Da zatvorimo i sa vanjske strane isto, da ga ovo što ovo vidi sada, da i njega pritvorimo. Da bi nam bilo to malo ljepše funkcionalnije, da ne bi bilo kakvih više dalje problema razdvaranja i udara na to. 25. polažemo ovdje i cvijeće. To smo odredili ispred šehijske porodica, znači koji roditelj ima dva sina koja su položila svoje živote za otadžbinski rat u Bosni i Hercegovini. To je Ramiz Avdić odale. Njemu je, ja mislim, 75-17 godina da bi to on uradio. I neki malo djece ispred džamalskog odbora džamije koji bi tu zajedno s njima polagali to cvijeće. Imamo i dalje skrnjavljenje ovog spomenika, gdje smo se prijavljivali MUP-u, gdje nas lagano odbiju. To nije naš problem, ne možemo mi spavati kraj spomenika, ne možemo mi dežurati, ne možemo mi ovakve i takve stvari. X sam puta išao i žalio se. Kad god sam došao, prvo se tražio moj potpis, da se ja potpišem na 20 mjesta. Bilo je na ovom spomeniku podavno pisano Živio Karadžić. Bilo je ovdje još neki malo veći problema oko ovog spomenika. Ali evo, mislim, u zadnje vrijeme
da smo se mi iz mjesne zajednice digli, potrudili, borimo se, zaista se borimo. Ovo nas što je ostalo stariji još, da ovo održimo. Po tom pitanju, ja ne bih imao više šta da kažem kod tog spomenika. Glavno, mi smo sve koji tu i finansiramo, koji se borimo, koji izdržavamo i tako tu u tom dijelu. Mještanin, ali i član vijeća mjesne zajednice Duboki potok, Fehret Osmanović, se također osvrnuo na sprovedene aktivnosti ove mjesne zajednice. Isto sam momentalno u vijeću mjesne zajednice tog Dubokog potoka. Pa bih htio tako da kažem, isto malo vezajući za ovaj spomen, koji do sada nikad niko nije ovako održavao da se posjete ovi naši, ovi koji su prešli preko 80 i godina, gdje god smo bili i došli, toliko smo se dobili zahvalu od svakoga pojedinca, a pogotovo i od ovih domova gdje su naše te dvije žene u domu dol. Čak i osoblje se zahvaljuje nam puno visoko što smo bili, tako da nije niko posjetio nego što smo mi posjetili. E onda imamo isto vezajući za ovo naše korićenje aktivnosti, ove vam tinje koji nam se ugrožava, pa smo eto počeli, hvala Bogu, da se koriti god pojšte, a pomalo i to smo, da to kažem, tatirali preko opštine da se to radi, ugrađuje i brinemo se kao mjesna zajednica i do sada nije bilo ni stožnije ni bolje vijeća ko što mi sad imamo to stabilizujuće vijeće mjesne zajednice. No. Tako da se mnogi zahvaljuju nam na radu, na svemu što tako fino i pristojno radimo naš. I vodimo sve aktivnosti i ustali smo na noge da što god moramo uraditi bolje i da pomognemo narodu što bolje. Mještani su uspjeli da obnove i dostojno obilježe mjesto koje će nas vječno prisjećati na one koji su zaslužni što danas ponosno i uzdignute glave koračamo Bosnom i Hercegovinom.